Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti dana za 15. lipanj 2026. Ruski napad dronom oštetio UNESCO-om zaštićenu katedralu u Kijevu. Tijekom novog vala ruskih napada na Kijev, dronom je oštećena katedrala Uznesenja Marijina, koja je pod zaštitom UNESCO-a katedrala, izvorno izgrađena u 11. stoljeću, dio je Kijevsko-Pečerske lavre, jednog od najvažnijih pravoslavnih svetišta u istočnoj Europi. U napadu je izbio požar na dijelu samostanskog kompleksa, a prema prvim informacijama poginule su najmanje 4 osobe, dok je 23 ozlijeđeno. Rusija odbacuje optužbe za napad, tvrdeći da je Kijevsko-Pečersku lavru pogodio američki projektil. Katedrala Uznesenja Marijina, zaštićena UNESCO-om, oštećena je u napadu dronom. U napadu je izbio požar na dijelu samostanskog kompleksa Kijevsko-Pečerske lavre. Najmanje 4 osobe su poginule, a 23 su ozlijeđene u napadu. Rusija negira odgovornost, sugerirajući da je američki projektil pogodio kompleks. Ukrajina i Moldova započele pregovore o članstvu u EU. Ukrajina i Moldova započele su u ponedjeljak u Limburu pregovore o pristupanju Europskoj uniji. Otvaranjem prvog pregovaračkog klastera, koji se odnosi na temeljne vrijednosti i principe poput vladavine prava, označen je značajan politički korak. Ovaj proces, koji je ranije bio blokiran, sada je podržan od svih država članica EU. Europska komisija istaknula je da je ovo povijesni iskorak unatoč ruskoj agresiji na obje zemlje. Pregovori o članstvu u EU započeli su u ponedjeljak u Limburu. Prvi pregovarački klaster obuhvaća temeljne vrijednosti i principe EU. Proces je ranije bio blokiran, ali sada ima podršku svih država članica. Europska komisija naglasila je povijesni značaj ovog koraka usprkos ruskoj agresiji. SAD i Iran postigli sporazum o okončanju sukoba i otvaranju Hormuškog tjesnaca. Sjedinjene Američke Države i Iran postigli su okvirni mirovni sporazum o okončanju sukoba i ponovnom otvaranju Hormuškog tjesnaca. Sporazum, postignut uz posredovanje Pakistana, predviđa produljenje primirja za dodatnih 60 dana, tijekom kojih će se rješavati sporna pitanja, uključujući budućnost iranskog nuklearnog programa. Iran će dobiti pristup fondu od $300 milijardi. Potpisivanje sporazuma očekuje se u Švicarskoj. Postignut okvirni mirovni sporazum između SAD-a i Irana. Sporazum predviđa ponovno otvaranje Hormuškog tjesnaca. Primirje je produljeno za dodatnih 60 dana. Iran dobiva pristup fondu od $300 milijardi. Vratar Zelenorskih otoka postao internetska senzacija nakon remija sa Španjolskom. Vratar Zelenorskih otoka, Vozinha, postao je zvijezda društvenih mreža nakon što je njegova reprezentacija ostvarila povijesni remi bez pogodaka protiv Španjolske na svjetskom prvenstvu. 40-godišnji vratar zaslužan je za brojne ključne obrane koje su osigurale bod svojoj momčadi. Nakon utakmice, Vozinha je bio vidno emotivan, a njegova popularnost na Instagramu naglo je porasla, s oko 50.000 pratitelja skočivši na više od 2,6 milijuna u kratkom vremenu. Proglašen je igračem utakmice. Zelenorski otoci odigrali su 0:0 protiv Španjolske u prvom kolu skupine H svjetskog prvenstva. Vratar Vozinha proglašen je igračem utakmice zbog svojih obrana. Njegov Instagram profil porastao je s 50.000 na 2,6 milijuna pratitelja. Vozinha brani za portugalski klub Chaves. Hrvatsku zahvaća toplinski val, temperature do 35 Celzijevih stupnjeva od sredine tjedna. Veći dio Europe, uključujući Hrvatsku, od sredine tjedna očekuje prvi ovogodišnji toplinski val. Meteorolozi DHMZ-a predviđaju temperature do 35 stupnjeva Celzijevih, što je znatno više od prosjeka za lipanj. Vrući zrak iz Sahare, koji je već zahvatio Pirinejski poluotok i Francusku, proširit će se prema sjeveroistoku Europe, donoseći stabilno i sunčano vrijeme. Prije dolaska vrućina, ponedjeljak će u unutrašnjosti zemlje biti obilježen nestabilnim vremenom s kišom i grmljavinom, dok će na Jadranu prevladavati i sunčano s temperaturama do 30 stupnjeva. Toplinski val iz Sahare očekuje se od sredine tjedna. Temperature u Hrvatskoj bi mogle doseći 35 Celzijevih stupnjeva.
Ovo je nastavak niza ranih toplinskih valova koji obaraju temperaturne rekorde. Ponedjeljak donosi nestabilno vrijeme s kišom u unutrašnjosti. Trumpova obitelj planira rezort u Albaniji, izaziva političku krizu. Planovi obitelji Trump za izgradnju luksuznog resorta vrijednog milijarde eura na albanskom otoku Sazan prerastaju u značajnu političku krizu. Investicijski projekt sada je postao predmet ozbiljnih političkih previranja. Obitelj Trump planira izgraditi rezort u Albaniji. Vrijednost projekta procjenjuje se na milijarde eura. Projekt je izazvao ozbiljnu političku krizu. Joško Gvardiol produžio ugovor s Manchester Cityjem do 2031. Hrvatski nogometni reprezentativac Joško Gvardiol potpisao je novi ugovor s Manchester Cityjem koji ga veže za klub do lipnja 2031. godine. Ova vijest, koju je potvrdio sportski novinar Fabrizio Romano, stavlja točku na nagađanja o njegovom mogućem prelasku u Real Madrid. Novi trener Enzo Maresca i sportski direktor Igo Viana smatraju Gvardiola ključnim igračem za budućnost momčadi, te su inzistirali na njegovom ostanku. Osim produljenja ugovora, očekuje se i značajno povećanje Gvardiolovih primanja. Joško Gvardiol potpisao novi ugovor s Manchester Cityjem do lipnja 2031. Novi trener Enzo Maresca i sportski direktor Igo Viana smatraju ga ključnim igračem. Odbijene su spekulacije o mogućem transferu u Real Madrid. Očekuje se povećanje Gvardiolovih primanja. Španjolski mediji razočarani remijem s debitantom na SP-u, reprezentacija Zelenorskih otoka, debitant na svjetskom prvenstvu, ostvarila je neočekivani remi bez pogodaka protiv favorizirane Španjolske u prvom kolu skupine H. Unatoč terenskoj inicijativi i posjedu lopte, Španjolci nisu uspjeli probiti organiziranu obranu Zelenorskih otoka. Španjolski mediji kritiziraju igru svoje reprezentacije, nazivajući rezultat svjetskom blamažom i ističući golmana Zelenorskih otoka kao najboljeg igrača utakmice. Izbornik Španjolske priznao je da njegova momčad nije uspjela pronaći put do mreže. Zelenorski otoci, debitant na svjetskom prvenstvu, odigrali su 0:0 protiv Španjolske. Španjolski mediji kritiziraju rezultat i igru svoje reprezentacije. Golman Zelenorskih otoka proglašen je najboljim igračem utakmice. Izbornik Španjolske izjavio je da njegova momčad nije uspjela postići pogodak unatoč brojnim prilikama. Pomorska nesreća u Splitskim vratima, 4 poginule, istraga u tijeku. U pomorskoj nesreći u Splitskim vratima poginule su 4 osobe, a više ih je ozlijeđeno. Nesreća se dogodila u akvatoriju između Brača i Šolte, a u tijeku je istraga koju provodi Županijsko državno odvjetništvo u Splitu. Naložena su toksikološka i pomorsko-tehnička vještačenja, a prikupljaju se tragovi i dokazi iz katamarana Krilo i Eclipse koji je sudjelovao u sudaru s jedrilicom. Tvrtka Kapetan Luka Krilo, vlasnik katamarana, izrazila je sućut obiteljima stradalih i surađuje s istražiteljima. Nesreća je otvorila pitanje sigurnosti plovidbe na Jadranu, osobito uoči turističke sezone. 4 osobe su poginule u pomorskoj nesreći. Više osoba je ozlijeđeno. U nesreći su sudjelovali katamaran Krilo, Eclipse i jedrilica. Splitsko županijsko državno odvjetništvo naložilo je toksikološko i pomorsko-tehničko vještačenje. Završen plinovod Zabok-Lučko, povećani kapaciteti prema Sloveniji. Magistralni plinovod Zabok-Lučko, vrijedan 80 milijuna eura, službeno je pušten u rad. Projekt je financiran europskim sredstvima u sklopu plana za oporavak i otpornost. Puštanjem u pogon povećani su transportni kapaciteti prema Sloveniji s 260 na 876 milijuna kubnih metara plina godišnje, čime se jača povezanost hrvatskog plinskog sustava s europskom mrežom i povećava sigurnost opskrbe plinom u regiji. Premijer Andrej Plenković istaknuo je da će ovaj projekt ojačati energetsku sigurnost Hrvatske i njezinu ulogu regionalnog transportnog čvorišta. Pušten u rad magistralni plinovod Zabok-Lučko. Vrijednost projekta iznosi 80 milijuna eura. Projekt je financiran europskim sredstvima iz mehanizma za oporavak i otpornost. Kapacitet transporta plina prema Sloveniji povećan je s 260 na 876 milijuna kubnih metara godišnje.
Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.